Sada što se tiče mog nastupanja i postupanja, ja sam predsjednik Republike i budući premijer uskoro. Međutim, ajde da se sjetimo malo kampanje u kojoj sam ja postao predsjednik Hrvatske. Ja sam kao ne predsjednik, prije nego što sam postao predsjednik, bio kandidat 13 stranaka. Jedna od njih je SDP. Oni su mi pomogli i financijski, ali u manjem dijelu. Ostalo su bile donacije i kampanja je bila vrlo, vrlo skromna. I zaista je potrošila samo 3,5 miliona kuna, a Kolindina 8, to je sve HDZ, a potrošili su i puno više. Dakle, Kolinda Kitarović je u kampanji za predsjednicu Republike, kao predsjednica Republike, u kampanji i prije kampanje, cijelo vrijeme obilazila skupove HDZ-a. Iz tih skupova dobijala podršku. Ajde sada neka mi Šeparović ili oni anonimci objasne koja je razlika. A ne, to nije isto. To je isto. I to je sve isto. Ja sam politička osoba, ja nisam stranački čovjek, ali to ne znači da sam bez vjere, ideologije, svjetonazora i rezolutnosti da neke stvari mijenjam po svaku cijenu bez nasilja. Po svaku cijenu bez nasilja. Dakle, imamo Kolindu Grabar-Kitarović, privrženicu HDZ-a do zadnjeg hrota, dok nije izgubila izbore, ona je Plenković, koja nas pozdravlja i maše nam sa skupa političke stranke koja je u tom trenutku na vlasti u državi. Koja već iza sebe ima cijelu nisku, cijelu razglednicu, cijelu paletu groznih stvari, Borg grupe, pljačke konzultantskog novca, isporučivanja Agrokora Rusima. Ja kao predsjednik vlade nisam htio primiti predsjednika uprave Gazproma, ruskog giganta, jer su bili bezobrazni. Pa ga nisam htio primiti. Pa je to bila velika naslovnica u veljači 2013. godine, Milanović odbio Milora. Kad je bio pristojan, došao je. S obzirom da nije bio pristojan, nije došao. To je to. Kolinda se ne skida sa HDZ-ovi. Dakle, ona je dio, ona je Vegeta u svakom jelu HDZ-a. Kao predsjednica, sa strankom koja je na vlasti, koja drži resurse, novac, koja intimidira, straši, kupuje. Gledajte, dakle, mi smo preuzeli zapadni model vlasti i funkcioniranja države. On je jako zahtjevan i dorasla su mu rijetka društva. Taj sustav zahtjeva samostalne, autentične, jake pojedince kao dijelove institucija koje su nepotkupljive. To nije lako. Dakle, to je kao da iz opanaka, a možda je kriva usporedba, jer smo svi mi, naši preci, izašli iz opanaka, neki još nisu, neki jučer, kao da iz Trabanta sredniš u Ferrari. Ne možeš voziti Ferrari. Dakle, zahtjevno, treba priprema. Neki dijelovi Hrvatske, kao što je Rijeka, na primjer, su tome dorasli, neki nisu, neki su i dalje u troglodinskoj fazi. I to naprosto ne ide. Dakle, mi imamo, na primjer, Ustavni sud, tamo su neki ljudi koji sam ja izmislio. Nisam ih izmislio bez razloga za ustavne suce. Troje ih je glasalo protiv ove skandalozne, dakle, gangsterske odluke, gangsterska metoda. Nikoga od tih ljudi ja nisam ni čuo, ni vidio, niti nazvao, niti oni mene zadnjih mjesec i pol dana. Sa nekima, sa jednim ili sa jednom se družim, prijatelji smo iz djetinjstva. Viđamo se stalno. To vam ja kažem. E sad, isto je govorio i Turović kad su me pitali. Mene niste pitali, ali ja vam kažem i ja prisežem. Dakle, to je tako. Jer tako funkcioniramo, to je institucija. Nisi mi prijatelj u tom trenutku. Prijatelj si mi kao svako ljudsko biće, ako krvari mi, treba mi krv. Ili daj ja dam tebi. Ali ovo je služba, a družba je družba. To je prilično usamljenički život. I to ćemo u Hrvatskoj ili provesti, i ne govori tako i u Italiji, tako i u Finskoj, tako je, ne zanima me kako je u Finskoj. Sve te ideje koje postoje u Finskoj možemo naučiti iz priručnika kako nam je stalo u 5 minuta, mi ovdje odlučujemo. Imamo primjera sjajne prakse, civilizirane, efikasne, junačke, efikasne. Imamo primjere, dakle, čistog bizantizma, barbarizma, kupovanja institucija, dijeljenja usluga, trgovanja utjecajem. A šta vi mislite, da većina tih ljudi nije poslovno negdje zainteresirana i umočena u neki aranžman u kojem se dijeli novac?
Šeparović je dobijao novac od države godinama u milijunskim iznosima. Njegovo odvjetničko društvo i njegove drugarice gospođe je dobijalo milijunske ugovore za koje bi svi odvjetnici dali oba bubrega. Ali ih ne mogu dobiti. Pa ne zahtijevaju ni znanje, ni pamet, ni ingenioznost, nego samo daj pečat. I logika ovog suda je imam pečat i šta mi možeš. Just watch me. Rijeke pravde dolaze.